što iz nekog razloga premijeru Plenković odgovarao stvarati od toga i dizati nepotrebne tenzije, uznemiravati javno, sazivati oporbu, čak sam i vama ovdje rekao da mi se to čini kao PR sastanak za kojeg nema nikakve potrebe, nego kad se istraga dovrši, onda se obavijesti cjelokupnu javnost o tome što se dogodilo i to bi bilo sasvim dovoljno, ali trebala je doza dramaturgije u cjelokupnom ovom postupku i mi svi znamo, ja mislim da imamo svijesti, da ste i vi toga svjesni iz kojeg razloga je vlada, premijer Plenković i ministar Banožić išli u tom smjeru. Mi se želimo dovesti kao što smo se u vrijeme ove pandemijske situacije, kao što je naciju trebalo dovesti u nekakvo stanje pandemijske psihoze, tako sada treba naciju dovesti u stanje ratne psihoze i činjenice da evo da nije dovoljno da je rat u Europi i Ukrajini, nego rat treba biti tu pred našim vratima u našem dvorištu. I to je bila namjera, jer onda se ne govori o tome da tri vladina dužnosnika su pod teretom istraga, da ih istražuje DORH i USKOK, da imamo situaciju da nam cijene nekontrolirano rastu, dakle i hrane, energenata, svega drugoga, i da je općenito situacija u društvu loša.